nešto novo iz njega postati. A svakako nije pisano samo zato da bi bilo napisano, jer do današnjeg dana ovako meni učeno ostalo jedno i jedno. I zato ćete mi dopustiti da sam evo zahvaljujući fondaciji za ovu sakralnost kompleksa u kojem se evo nalazite, razumijete svakako i crkvu. Nakon one najnužnije i najbitnije obnove želim prvo učiniti bar nešto kao znak i zahvalnosti, ali i na neki način duha prema ovom svećeniku, prema sugrađu, prema vjeru. Vjerujem da me podržavate u tome momentu. To na općem planu, a znajući tvoj predumite, još i više te na privatnom planu uspostavlja u puninu životnog smisla kojem si težio. Ne mislim da je ta punina ona konačna i žuđena od života najviše što